O socijalnim i obiteljskim pravima hrvatskih građana odlučivat ćemo samostalno i nakon ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Sva stečena prava, mirovine te socijalne rodine naknade neće se mijenjati. No istovremeno ćemo kao članica Europske unije dodatno zaštititi pojedine društvene skupine kao što su osobe s invaliditetom, dugotrajno nezaposleni, umirovljenici, žene i mladi koji ulaze na tržište rada. Izađite na referendum 22. siječnja i podržite europsku budućnost Hrvatske. Vi odlučujete.